Dana nakon što je Zrinski Osječko odradio svoj dio posla, nogometaši Šibenika otputovali su na gostovanje u Dugopolje, u koje su ušli sa puno opreza. Naime, Šibenčani su na hrvatske vitezove stigli s nizom od 8 pobjeda, a posljednja utakmica u kojoj nisu uspjeli uzeti sva 3 boda odigrana je na istom ovom stadionu protiv istog ovog suparnika. Na kraju, unatoč svom tom oprezu, Šibenik je odigrao sjajnu utakmicu, a budući da je vrlo dobar bio i domaćin, dobili smo 90 minuta za nogometne sladokusce. Mirko Labrović, četvrti trener Dugopolja ove sezone, nije mogao računati na cijeli niz igrača, uključujući i Tešiju i Ljubića, pa je u sredinu terena postavio tinejdžere Katića i Burčula, a u napadački trojac Bagarića, Rodića i najistorenijeg Tokića. U sudar koji je vodio Patrik Pavlešić iz Duge Rese, trener Šibenika Mario Carević ušao je u standardnoj formaciji i bez nekih velikih iznenađenja u sastavu s Makedoncem Toševskim i Kolumbijcem Torresom kao prvim suradnicima razigranog Josipa Majića u napadačkom trojcu. I upravo je Majić kreirao prvu opasnu situaciju koja je već u trećoj minuti donijela prednost Šibeniku. Majićevo ubacivanje iz slobodnjaka išlo je na drugu vratnicu, a tamo se najbolje snašao stoper Duje Dujmović. Srećom po Šibenčane, suci nisu vidjeli da su u ovoj situaciji malo požurili i Dujmović, i Gačić, i Perić. Mogao se domaćin vratiti već u petoj minuti nakon ubacivanja iz kuta, no branič Dugopolja Luka Luburić nije se dobro snašao u ulozi golgetera. Selimo odmah u devetu minutu i gledamo novu veliku priliku. Majić je sjajno potegnuo desnicom, a lopta je odsjela na gredi domaćih vrata. Još bolja prilika stiže u 11. minuti. Toševski je kao na pladnju poslužio Torresa, no šibenski južnoamerikanac ne može zabiti iz situacije u kojoj je teže promašiti nego pogoditi. Fenomenalno otvaranje utakmice nastavlja se u 14. minuti strašnim udarcem Majića koji je završio u mreži Dugopolja, međutim taj gol nije priznat zbog prekršaja Toševskog na Perečiću sekundu ili dvije ranije. Nevjerojatno, ali tek je 18. minuta kad opet prijeti Dugopolje. Rodić je prošao i dao dobru loptu za Šaranića, no taj udarac prvo zaustavlja vratar Đaković, a onda i vratnica. A iz tog kornera rađa se nova šansa. Ivan Katić je na odbijenoj lopti, no njegov udarac odlazi malo pokraj vratnice. I dalje smo u prvoj polovici prvog dijela, 24. minuta, lijevo prolazi Cvijanović, ubacivanje u sredinu je dobro, ali Toševski kasni za dijelić sekunde. Odmah potom, nepunu minutu poslije, Šibenik ima jedini korner u prvom dijelu. Cvijanović kombinira s Marjanovićem, a lopta odlazi malo pokraj gola. Dobili smo nakon toga nešto malo predaha od svih tih uzbuđenja, no samo malo. Igra se 39. minuta, opet lijevo juri Cvijanović, povratna lopta je besprijekorna, ali Majić puca malo pokraj vratnice. I dalje nismo gotovi sa čudesnim prvim dijelom jer selimo u prvu minutu nadoknade na slobodnjak za Dugopolje. Ubacio je Šaranić, glavom pucao Perečić, a lopta i treći put u prvih 45 minuta pogađa okvir gola. Nakon svega, gotovo je nevjerojatno da se na odmor otišlo sa samo jednim pogotkom. U sličnom stilu otvoreno je i drugo poluvrijeme, već u 50. minuti domaćinu prijeti Toševski, međutim brani to Bartulić. Pokušaj Tonija Kolege dvije minute poslije nije bio pretežak izazov za vratara Dugopolja, no prva sljedeća opasnost pretvorena je u povećanje gostujućeg vodstva. Ivan Cvijanović je posuđen igrač Osijeka, on je i lijevi bek, ali zabija kao napadač. U 65. minuti ovog susreta, slabijom desnom nogom perfektno je pogodio za 2-0, što je već sedmi njegov pogodak ove sezone. Pokušao se domaćin vratiti utakmicu dvije minute kasnije, Bradarić je pucao glavom nakon prekida, no Đaković je na mjestu. Još dvije minute kasnije stižu još dva pokušaja Šibenika. Kolega je ubacio, no Bartulić je prvo zaustavio Božića, a malo potom i Torresa. Nema kraja sadržaju u ovoj utakmici, pa idemo na 73. minutu.
Torres je pao u kaznenom prostoru, sudac Pavlešić odmah je pokazao na bijelu točku, da bi nakon kratkih konzultacija s pomoćnikom pokazao nešto sasvim drugo. Žuti karton Kolumbicu zbog simulacije. Nova prilika u 77. minuti, ponovno nakon ubacivanja Cvijanovića, bila je uvod u konačno rješenje. Ivan Delić ušao u igru u 76. minuti, a u 78. je odlučio sam završiti akciju u kojoj je imao i neke druge opcije. Treći gol Delića ovog proljeća, treća lopta u mreži Dugopolja. Dvojbi oko pitanja pobjednika više nije bilo, pa Šibenčani i nisu previše žalili što Božić u 81. minuti nije pogodio na dodavanje Brajkovića, a konačnih 4-0 postavljeno je u 89. minuti. Ivan Delić ovoga puta nije odlučio pucati, budući da je pronašao lucidno i atraktivno rješenje. Asistencija petom idealna je za Ivana Laču, koji pogađa drugi put ove sezone i zaključuje jednu utakmicu za pamćenje. Smatram da smo stvarno imali šampionski gard danas od početka, da smo imali neke situacije, smo ranije trebali otići na 2-0. Međutim, onda ruku na srce je Dugopolje u tom drugom dijelu prvo poluvremena bilo konkretnije, imali su nekoliko situacija, mislim i vratnicu i svaki prekid je bio opasan i vratar Đaković je obranio jednu 100% šansu. To nam se ne bi smjelo događati, pogotovo u pozitivnom rezultatu kod 1-0. Međutim, to su ti momenti na kojima moramo raditi i ispravljati, iskorigirati. A kažem, drugo poluvrijeme smo se malo posložili u toj fazi obrane i kasnije smo, čim smo zabili taj drugi gol, bila je praktički gotova utakmica.